priča o trodiobi vlasti sa ponedjeljkom završena. Toga morate biti svjesni. Ja vjerujem da većina građana ne zna kako je organizirano, koje su ovlasti državnog odvjetnika, koje su ovlasti Ustavnog suda. Nažalost, u Republici Hrvatskoj pravosuđe je u potpunosti postalo ovisno o svom, dakle možemo to reći, glavnom gospodaru, a to je Hrvatska demokratska zajednica. Gospodin Turudić će birati članove, znači državno-odvjetničkog vijeća, 100%-na vlast je u rukama njihovog dečka i mi možemo se samo nadati da ova koalicija neće dugo potrajati i da će hrvatski građani i hrvatski narod dobiti novu priliku da popravimo ovu katastrofu koja se dogodila na ovim izborima. Hvala.